Dobrodošli na obiteljski Višavoj. Sretan i veseo vam dan obitelji. I mama. Ništa, samo dalje. Još uvijek malo tući, ali nisam dosta tuku, jer sam može podlupiti korak. Ovo će ga. Svirat će ga. Tako ptice sviraju. Može tako. Na neki način obilježavamo ili to bude izlet u nepoznato, ili to bude neformalno druženje, ili kreativne radionice, ili igre, čisto igre na zraku. Ove godine smo htjeli biti nešto malo originalniji, drugačiji, pa smo usmislili obiteljski Višavoj. Prvo mjesto ovogodišnjeg obiteljskog Višavoja, on tvoja obitelj presrećan. 38 bodova, znači jedan bod ste pobjedili. Prijavilo nam se 8 ekipa koji su sudjelovali u 5 igara, stvarno su se svi lijepo zabavili.